Kako si ti rekao? Dobro. Kao da nisi tu. Kad si ti sve Lepe, gazda. Pa na djeti je. Halo. Ajde, stante. Lepa. Stante svi skupa, stante svi skupa. Mjesta tamo, tebe ne možeš nam pokazati. Sad je on tamo odmah. S osobitim poštovanjem čast mi je pozdraviti gradonačelnika grada Darinka Dumbovića, zamjenicu gradonačelnika Svjetlanu Lazić, zamjenika gradonačelnika Branislava Bešlića, potpredsjednicu Hrvatske seljačke stranke i predsjednicu županijske organizacije HSS-a gospođu Marijanu Petir. I praunuka Stjepana Radića, gospodina Turinu. Moram reći da je ovo doista sretan dan za sve nas koji volimo Hrastovicu jer smo uspjeli nakon duže vremena i uz podosta muke završiti jednu lijepu priču i to je skroz simbolično jer ove godine slavimo 110 godina od osnivanja Hrvatske seljačke stranke koja je osnovana upravo na ovom mjestu gdje mi danas stojimo, na mjestu gdje je ovaj dom iznikao i gdje je obnovljen i to ima svoju simboliku jer je Stjepan Radić zaslužio da ovo bude Narodni dom Stjepana Radića zato što je to jedna veličanstvena i rijetka politička ličnost koja je doista držala do svog naroda i bio je spreman položiti život za svoj narod što je učinio. Poštovane Hrastovčanke i Hrastovčani, poštovane dame i gospodo, poštovani prijatelji naše Hrastovice. Meni je večeras posebno drago i veliko zadovoljstvo što vas mogu pozdraviti u ime svojeg zamjenika, gospođe Svetlane Lazić, Branislava Bešlića, u svoje osobno ime. Danas otkrivamo ovaj spomenik sa časnim imenom Stjepana Radića, koji je jedan od najvećih velikana hrvatske povijesti i sigurno da mogu na to kao gradonačelnik biti ponosan kao i vi. Vjerujte mi da ste jedno od najbolje organiziranih mjesta i neka ovo ime vječito živi u hrvatskom čovjeku. Hvala. Tako.